Posljednji zaustavljeni kadar Žarka Kajića, koji je poginuo na radnome zadatku, snimljen je upravo u osječkom naselju Brijest. Otkrivena skulptura stoga i nosi naziv Posljednji kadar. Kadar kao vizura kroz koju snimatelj promatra i bilježi svijet, bila nam ishodište ideje. Iz pojedinih rakursa taj kadar djeluje kao kvadrat, znači sa nekih strana, i time nosi još dodatnu simboliku kvadrata kao dijela hrvatskog vizualnog identiteta. Spomenik postavljen u kružnome toku koji nosi ime Žarka Kajića težak je 8 tona. Spomen obilježje podižu Hrvatska radiotelevizija i grad Osijek. Naime, prije 28 godina točno na ovom mjestu snimatelj Žarko Kajić je poginuo s kamerom u ruci prenoseći istinu o Domovinskom ratu, što je bilo izuzetno važno da se istina prođe u svijet. Uz članove obitelji svečanosti otkrivanja spomenika nazočili su predstavnici državne i lokalne vlasti, HRT-a te braniteljskih udruga. Iskazujemo poštovanje njegove obitelji, zahvaljujem se Hrvatskoj radioteleviziji i gradu Osijeku i svima koji su pridonijeli kao i autorima ovoga spomen obilježja da uspomena na njega ovdje u ovom dijelu grada Osijeka ostane zauvijek. Moram reći da sam jako ponosna na svoga muža, koji je stvarno se žrtvovao i za nas i za cijelu Hrvatsku. Jedan od onih novinara koji su doista svojim životom svjedočili odanosti i Hrvatskoj i hrvatskom narodu, ali rekao bih i svom pozivu. Spomenik na južnom ulazu u grad simbol je pobjede nad velikosrpskom agresijom. Ujedno i podsjetnik budućim naraštajima da se ne zaboravi ovaj pucanj u istinu o Domovinskom ratu, kao i sjećanje na Žarka Kajića, koji je tu istinu prenosio do posljednjeg trenutka.